Glavni brački grad proteklog je vikenda ugostio 12. Biser mora, najveći kulinarski festival na Mediteranu, kojim u Supetru i službeno započima turistička sezona. Ovogodišnju manifestaciju otvorio je izaslanik hrvatskog premijera, ministar graditeljstva i prostornog uređenja Lovro Kuščević. Upravo činjenica da me predsjednik Vlade Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, poslao ovdje kao izaslanika, govori u prilog koliko Vlada Republike Hrvatske razumije turističke probleme, razumije turizam i podržava turizam. Zbog iznimnog značaja za supetarski, ali i brački turizam, Biser mora podupiru Splitsko-dalmatinski i Supetarski ured turističke zajednice, ali i grad Supetar. To je ovaj događaj koji se svake godine sa srcem i nekako sa radošću otvaramo i njemu se posebno veselimo jer znamo da nas čeka jedna duga i uspješna turistička sezona. Već više od 10 godina podupiremo Biser mora. Enogastronomija je iznimno važna, posebno u situacijama kada je predsezona i postsezona, gdje ovakve manifestacije dižu razinu kompletne Splitsko-dalmatinske županije. Biser mora je odlična manifestacija, ne samo u onom stručnom i enogastronomskom dijelu kojeg propagira, nego je odlična i u marketinškom smislu, a i ona je nekako buđenje nas otočana iz nekakvog zimskog sna. Na ovogodišnjem natjecanju u sklopu Bisera mora kuhače je ukrstilo više od 200 natjecatelja iz preko 20 zemalja. Najboljim je proglašen Imoćanin s makarskom adresom Jadran Grančić. Promovinar modernu gastronomiju i nešto, naravno, ko me malo više prati i zna da sam u tome, u tim svim novim stvarima i pokušavam spojiti klasičnu gastronomiju sa našom domaću autohtonu sa malo modernijom prezentacijom. Evo, valjda je to upalilo, ne znam. Jadranu je ovo treća uzastopna pobjeda na natjecanjima koje organizira Škmer. Ove godine ja sam uzeo 3 najveća Škmerova natjecanja, zapravo u godini dana, baš smo razgovarali danas o tome i prvi sam koji je to napravio u Hrvatskoj. Znači Dekostanov Amfor u Splitu, Iker u Makarskoj i evo Biser mora. Spojili smo. Za pobjediti na Biseru mora treba biti konstanta, treba se nekog vremena natjecati, treba imati puno utakmice u nogama. Preko 30 kuhara je natjecalo se u 3 kategorije da bi se uopće plasiralo u kup Bisera mora. Gogi iz Rusije, odnosno Dagestana, odnosno Gruzije je ušao kao najbolji, međutim malo su ga iznenadile namirnice koje su bile ovaj put naklonjene Jadranu. Znači natjecali su se sa jastogom, s kamericama, sa škampima, prirodnom, nešto što je Jadran najbolje skuhao i pobjedio. Ma naravno da smo zadovoljni, premda onako dođe od jedan puj i ko vulkan, jednostavno sve to skupa izbaci. Biser mora je srcu draga manifestacija koja nas probudi i svake godine dovodi sve veći broj naših dragih kolega, prijatelja iz sve većeg broja zemalja i naravno da smo zadovoljni. U Supetru je u sklopu ovogodišnjeg Bisera mora dodijeljena nagrada Miljenko Smoje za poseban doprinos razvoju gastronomije na području Dalmacije, idejnom začetniku manifestacije Miru Bogdanoviću. Ali sam više ponosan na ovo sve kako je napravljeno i tim Škmera, zahvaljujući familiji Bremec, Željku i Almi, napravljen je još jedan vrhunski događaj. Tako mislim da čak da je ovo i u cijeloj Europi vrlo ozbiljan događaj. Miro Bogdanović prije točno 12 godina došao je na ideju da na jednom mjestu kuhari iz različitih zemalja izmjenjuju svoja iskustva, usavršavaju vještine i obavljaju pripreme za nadolazeću turističku sezonu. Tako je nastao festival koji danas ima svjetski značaj. Pa naravno, ja kažem, ja sam sad se maka od svih funkcija, prepustio sam svojim kolegama, ali naravno da sam sretan jer ta ideja živi i plamti i dalje. Znači ovo nije samo jedno klasično kuharsko natjecanje, nego i druženje i prijateljstvo i zabava. Znači svake godine se ponavlja i sve više i više zemalja dolazi. Znači ovo je jedna stvarno vrhunska stvar za Hrvatsku, ako hoćemo za hrvatski turizam, za hrvatsku gastronomiju, za turiste privlačiti, naravno, jer ovoga fali. U proteklom vikendu Supetar je tako ugostio oko 700 gostiju. Već u uskrsnom tjednu ovaj će grad primiti prve veće organizirane grupe gostiju. Pa negdje oko 1500 je najavljeno sad za uskršnji tjedan, već nakon toga krećemo i sa većim brojkama i početkom petog mjeseca već su najave da su sve hotelske kuće u Supetru popunjene, tako da krećemo. Lansirali smo se Biserom mora i krećemo velikim koracima u sezonu.